Svečanim spuštanjem festivalske zastave otvoreni su dani kazališne umjetnosti u Slavonskom Brodu, u kojoj će glavnu i jedinu ulogu odigrati amateri. Jedan veliki pozdrav za sve kazališne amatere Slavonije i Baranje. Jer 7. festival amaterskih kazališta ujedno je i 32. smotra kazališnih amatera Slavonije i Baranje. Čitav program pod pokroviteljstvom je Hrvatskog sabora kulture. Tako objedinimo u biti dva snažna jaka festivala, Sedmi fak i ove godine 32. smotru, i dobijemo zaista, mislim, ove godine nešto kvalitetno, i ovo je vjerojatno ove godine najkvalitetniji događaj u Slavoniji i Baranji kad je u pitanju kazališni amaterizam. Zbog kiše i lošeg vremena, 7. izdanje festivala amaterskih kazališta otvoreno je u kazališno-koncertnoj dvorani Ivana Brlić-Mažuranić umjesto na platou ispred, kako je to bilo proteklih godina. Prvi gosti i prvi puta na festivalu, članovi amaterskog kazališta Pučka scena Hercegovac, izveli su predstavu Vidimo se u Den Hagu. Ja sam te nesrećne večeri donio papir o kome tolika govorite doma da ga korigujem, a ovaj ovdje me ukrao i prodao nekom srpskom izrodu. Ono što slijedi, najavljuju organizatori, bit će zanimljivo i obuhvatiti gotovo sve kazališne žanrove. Nastupat će amaterska kazališta iz Slunja, Privlake, Belišća, Viljeva, Rijeke te Uba. Među kazališnim poslasticama jedna iz svijeta lutkarstva. U srijedu od 21.30 gledat ćemo diplomsku lutkarsku predstavu studenata 3. godine Umjetničke akademije u Osijeku, i to njihovu adaptaciju priče Kako je potjeh tražio istinu. Zapravo mi je izuzetno drago što možemo predstaviti našoj publici kako je inače izgledaju diplomski ispiti na akademiji i dati im priliku da uživo prisustvuju jednom takvom događaju. Teško bi bilo napraviti klasičnu adaptaciju, pogotovo zbog toga što ima dosta likova, a nas smo samo trojica. Uspjeli smo nekako prilagoditi. Prvo smo htjeli napraviti horor verziju, no nekako se to u procesu izgubilo, tako da smo sad napravili, Ne znam kako bih nazvao tu verziju, znači ima dosta drame, ima i smijeha, nekako smo cijelu priču malo ublažili, znači smo malo ublažili, tako da i bude i prigodno i za djecu. Festival traje do subote, tada će najbolje predstave, glumce, režiju i scenografiju nagraditi tročlani žiri u sastavu Ranko Šiljek, Dunja Vanić i Darija Mataj-Čagičić. Grand Prix pripast će onoj predstavi koju najbolje ocijeni festivalska publika. Slobodno dođite, se bojate dvorane, ulaz u dvoranu je potpunosti besplatna, kao da je i predstava ispred dvorane, ali ako slučajno vrijeme imalo dopusti, mi se odmah selimo na naše staro mjesto, na pozornicu izvan dvorane. Još jednom ću pozvati u petak u ponoć sve vaše gledatelje da se dobro pripremimo, poiskoristit ćemo i vaš medij. Još ih nećemo obavijestiti gdje ćemo igrati ponoćnu premijeru, ali ću samo zaintrigirati ih da smo u ponoćnoj premijeri povezali Oskara Schindlera i Charlesa Bukowskoga.